Plesno glazbena smotra Ulice plešu, ulice sviraju drugu godinu za redom organizirana je u suradnji tri riječke škole. Prošle godine smo se odlučili da povežemo te dvije srodne umjetnosti, znači glazbenu i plesnu umjetnost, kroz zajedničku suradnju, ali ne u nekom natjecateljskom duhu, nego više u tako nekom duhu razmjene iskustava, zajedničkih nastupa. Podršku u vidu prostora za održavanje pružio je fra Krunoslav Kocijan, koji u Perivoju Gospe Trsatske ugostio 200 glazbenika i plesača. Skupa sa nama naši dugogodišnji partneri, znači Udruga Magija, to je plesna udruga sa osoba sa cerebralnom paralizom i dječjom paralizom. Koliko nam je trebalo, pa skoro cijelo drugo polugodište mi polako pripremamo te točke i dogovaramo se sa drugim mentorima iz drugih škola što će, kako će taj program izgledati. Drugu godinu za redom financijska sredstva za organizaciju dolaze isključivo iz budžeta škola. I onda smo mi pripremili različite komorne sastave, to je zajedničko muziciranje ili solističke koje bi doprinjeli cijelom ovom tu lijepom umjetničkoj poslastici. Balerine osnovne škole Vežica pripremale su svoj nastup još od početka školske godine. Mislim da smo se svi ovdje ujedinili, da smo vježbali jako puno i trudili se da bi ljudima pripremili nešto zabavno. Program je otvorila članica Društva za istraživanje i potporu Rijeka. Ja sam pripremao jednu spavanku, samo što imam nekad malu paniku, ali ok. A kako pobijediš tu paniku? Kako ti se olakša? Kako što tom Lucija bude uz mene i mama. Veliko zalaganje mentora i učenika urodili su plodom i još jednom pokazali kako je uz glazbu uvijek lakše sve i svima.